Danas se u Hrvatskoj s neplodnošću bori oko 100.000 osoba, odnosno svaki šesti par. Godišnje se liječi 10.000 parova, a broj djece rođene uz pomoć medicinski pomognute oplodnje čini 5% od ukupnog broja rođene djece. U svakoj državi, a posebice u onoj kojoj prijeti demografsko urušavanje, svako novo dijete predstavlja značajnu dobrobit ne samo za svoju obitelj, nego i za zajednicu u cjelini. Grad Pazin je u proračunu za 2024. godinu predvidio 7.000 eura za financijsku podršku osobama i parovima koje se nalaze u postupku medicinski pomognute oplodnje, o čemu sam donijela odluku o financijskoj podršci parovima i osobama koje se nalaze u procesu MPO-a. Odluka stupa na snagu sutra 20. veljače 2024. godine. Ovu odluku posvećujemo više od 40.000 djece rođene uz pomoć medicinski pomognute oplodnje, odnosno svakoj osobi koja je ikada bila u postupku medicinski pomognute oplodnje. Nadamo se da će svaka osoba i svaki par koji prolaze kroz postupak medicinski pomognute oplodnje u svojoj zajednici naići na ohrabrenje i podršku na svom putu do roditeljstva. Ja sam Ingrid Dušić-Kurelić, predsjednica sam udruge Zajednica mama iz Istre. Ovom prilikom ja bih zapravo htjela podržati i pozdraviti ovu odluku grada Pazina, koja će, vjerujem, naići na odobravanje i šire javnosti, ali posebno žena koje su kroz taj postupak već prošle, znaju o čemu se radi, a naravno i žena koje kroz ovaj postupak potpomognute oplodnje prolaze trenutno. Ono što bih ja ovom prilikom htjela istaknuti, a to je da mi u udruzi pružamo podršku zapravo svim ženama, pa tako i ženama koje prolaze kroz taj postupak potpomognute oplodnje. Imamo nekoliko stručnjaka kojima se možete javiti. Prije svega želimo da se javite nama, da zapratite našu Facebook stranicu, pošaljite nam poruku u inbox, pošaljite nam mail, otkrijte nam zapravo koji su vaši problemi, s čime se borite, a mi ćemo vas onda preusmjeriti stručnjacima. Jedna psihologinja posebno je na raspolaganju za žene koje su u postupku potpomognute oplodnje, jer je i sama kroz to prolazila, zna što to točno znači i zna kako vam pružiti podršku. Mi smo tu i kao oslonac majka majci, razumijemo apsolutno sve kroz što prolazite. A ono na što bih vas još htjela i pozvati, posebno žene koje se osjećaju da to mogu napraviti, a mogu napraviti anonimno, je to da sa nama naprave jedan intervju putem kojeg mi zapravo obrađujemo tematike koje su tabu društva, rekla bih tako, i na taj način želimo osvijestiti širu javnost o problematici s kojom se žena u nekom trenutku nalazi i na taj način zapravo i druge žene osvijestiti i ohrabriti da je u redu tražiti pomoć i podršku čak i u situaciji potpomognute oplodnje.